Dobar dan, poštovani gledatelji. Zbog velikog toplinskog vala i nedostatka kiše u Slavonskom Brodu problem zamućivanja vode. Vodovod je na svojim web stranicama obavijestio građane o slučaju, a neke Brođane zabrinula je mutna voda koja ističe iz njihovih slavina. Kako bi se što brže otklonio problem, mole se svi građani, ako primijete zamućenje vode, neka se jave na besplatni telefon vodovoda. Naši korisnici onda vodu koriste za zalijevanje vrtova, travnjaka, punjenje bazena, što se onda uslijed te ogromne povećane potrošnje dolazi, može doći do lokalnih zamućenja vode. U tom slučaju kada se to dogodi, mi pozivamo oduvijek naše korisnike da nam što prije jave kako bi naše ekipe interventne mogli izaći na teren, obaviti ispiranje cjevovoda i dovesti sustav u stanje, ajmo reći, ispravnosti. Znači, zamućena voda nije zdravstveno ispravna voda na parametar mutnoće i u tom slučaju vodu treba analizirati. A analiza financijskih rezultata poslovanja poduzetnika na području Brodsko-posavske županije za prošlu godinu predstavljena je i na 24. sjednici Županijske skupštine. Iako se na tržištu i dalje osjete posljedice raznih kriza, čini se da ipak nije sve tako sivo. Ta analiza pokazuje da je 2310 poduzetnika Brodsko-posavske županije obveznika poreza na dobit za 2023. godinu ostvarilo konsolidirani, dakle, dobitak u iznosu od 146 miliona eura, što je u odnosu na godinu ranije povećanje za 22%. Dakle, ti isti naši poduzetnici dakle, platili su Hrvatskoj državi 19 miliona i 120 tisuća eura poreza na dobit i upošljavali su 23 tisuće uposlenika u toj godini. Generalna slika, evo, koja vrijedi za cijelo gospodarstvo Brodsko-posavske županije je ta da je perjanica gospodarstva bila prerađivačka industrija, trgovina na malo i veliko i graditeljstvo. Maturanti će danas saznati koje će fakultete upisati. Nakon objavljenih rezultata mature mogli su vidjeti privremene rang liste koje se zatvaraju danas. Stoga je današnja srijeda ujedno i posljednji dan prijava za upis na studijske programe, kao i brisanja studijskih programa te promjena lista prioriteta. Objava konačnih rang lista očekuje se poslije 15 sati, tako već od sutra fakulteti mogu početi s upisima. Nogometni klub Marsonija ima novog trenera. Bilo Crne u novu sezonu Supersport druge nogometne lige povešće Luka Bilobrk, mladi trener, bivši bosansko-hercegovački vratar, koji je do sada vodio Bjelovar, Kroaciju, Zmijavci te Kustošiju. Prvi pomoćnik bit će mu Miroslav Stefanović, koji je i prije 3 godine bio pomoćni trener Marsonije, a uprava planira stručni stožer promijeniti na još nekoliko pozicija. I danas pretežno sunčano, u većini krajeva vrlo vruće. U unutrašnjosti su uzumjereni jak razvoj oblaka, u poslijepodne vjerojatni lokalni pljuskovi s grmljavinom, posebice u Slavoniji i jače izraženi. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. Najviša temperatura zraka između 33 i 38 celzijevih stupnjeva. Bilo to sve u vijestima. Hvala što ste bili s nama. Vidimo se i u Dnevniku u 20 sati. Do tada, lijep vam pozdrav.